sjekirom u glavu. Ja sam rekla da. I. Policija ju je ispitala u bolnici i očito stvar dolazi na sud na temelju njezine izjave. Optuženi ste za pokušaj umorstva. Ja se ne skrivam! Što radite? Pa vi ste sada kao one žene u mom uredu. Jao, jao, kakva je ugrozna sadašnjost. Izgleda da je želja ovog nagrađivanog zdanja bila da što je moguće više nalikuje zatvoru. Pogledajte, dame i gospodu, 1000 metalom uokvirenih prozora, od kojih se naravno ni jedan ne da otvoriti. Dame i gospodo, mi sada stojimo ispred središnjeg stubišta, sagrađeno od 700 stuba, izrađenih od umjetnog kamena.